Dobar dan, dobrodošli u novu emisiju podcasta na MSTV-u. Danas ćemo u maniru imidža koji nosimo pričati o utjecaju COVID-19 na MS. O tome će nam sve reći zapravo naša današnja gošća, doktorica Tereza Gabelić. Dobrodošli. Dobar dan, hvala. Eto, aktualna tema, mislim da je sad već prošlo dosta vremena, ja vjerujem da se dosta toga i saznalo što se na početku nije znalo. Pa možemo možda krenuti sa ovim nekim općim informacijama, a to je koliko je zapravo, da li mi vodimo evidenciju posebno za MS i koliko je uopće, imamo li uopće informaciju da koliko je ljudi oboljelo i preboljelo sa MS-om COVID-19. Evo, mi upravo sad radimo jednu analizu podataka. Evo, na čelu sa profesorom Habekom na Rebru smo upravo u toj analizi i za sada smo skupili 50 osoba oboljelih od multiple skleroze na Rebru na drugoj liniji liječenja koji su preboljeli COVID. Znači, to je 50 bolesnika na drugoj liniji liječenja, a još možemo slobodno sa 2 do 3 pomnožiti taj broj sa osobama koji su bili na prvoj liniji liječenja, jer se nama doslovno kad je kraj 10., 11. i 12. mjesec, to nije bilo dana da nam se ne jave naši bolesnici da netko ima COVID. Mm-hmm. Znači, rekla bih, samo na Rebru jedno 150 do 200 osoba koje se liječi na Rebru je imalo COVID, a ako se kod nas, kako podaci govore, liječe oko 50% ljudi, znači na razini Hrvatske, možda negdje oko 400 osoba oboljelih od MS-a da je imalo COVID. Zanima me, jesu li osobe sa multiple sklerozom ugroženije što se tiče samih simptoma i preboljevanja? Pa evo, znači, COVID-a. Iz ovih svih naših sad rezultata, naravno tek ćemo imati kad obradimo statistički naše podatke, jasno ćemo moći reći te rezultate. Ono što sada ovako, čisto komunicirajući sa osobama koji su preboljeli COVID, možemo reći da oni imaju kliničku sliku kao što je i u općoj populaciji. Znači, naši bolesnici su imali od povišene tjelesne temperature, gubitka njuha, gubitka okusa, glavobolje, respiratornih simptoma, kašlja, gastrointestinalnih simptoma, mučnina, proljev, povraćanje. Znači, svi oni simptomi koji se javljaju u općoj populaciji javljaju se i u osoba oboljelih od multiple skleroze. Kad gledamo naše bolesnike koji su na prvoj i na drugoj liniji liječenja, mi smo zbilja za sada gotovo svi su imali blagu do umjerenu kliničku sliku. Najveći broj osoba nije zahtijevao nikakvo, pogotovo ne bolničko liječenje, nego samo simptomatsko liječenje, liječenje kod kuće. Imali smo nekoliko slučajeva, nešto težih oblika koji su se komplicirali sa upalom pluća i adekvatno su liječeni antibiotikom i naši bolesnici su većinom dobro prošli. Naravno, kao i u općoj populaciji, jedan mali broj bolesnika razvija tešku kliničku sliku. Da, to je, pretpostavljam da je to i vezano sa stupnjem invaliditeta. Tako je, znači, što god je osoba mlađa, većina su imali blaže kliničke slike. Što god se radi o osobi starije životne dobi, pogotovo ukoliko se radi o težoj neurološkoj nesposobljenosti, znači veće vrijednosti i DSS-a, osoba koja treba štap, štaku, invalidska kolica ili je nažalost potpuno vezana uz krevet, nažalost kod takvih bolesnika možemo očekivati razvoj težih kliničkih slika. Koji je postupak za cijepljenje oboljelih od multiple skleroze protiv COVID-a? Znači, mi smo savjetovali, napravili smo naše smjernice na Rebru. Mi savjetujemo svim osobama oboljelim od multiple skleroze cijepljenje. Naravno, nema prisila za to cijepljenje. Cijepljenje je vlastiti izbor i svaka osoba u konačnici odlučuje za sebe. Naši savjet, naša preporuka, cijepiti se. Sada u Hrvatskoj imamo na raspolaganju tri vrste cijepljiva. Pfizerovo cijepljivo, Moderno i AstraZeneca. I sve tri vrste cijepiva mogu primiti osobe oboljele od multiple skleroze. Ono samo na što treba paziti je, što se tiče, znači, mi liječimo osobe oboljele od multiple skleroze takozvanom prvom i drugom linijom liječenja. Sve osobe koje su na prvoj liniji liječenja, znači na lijekovima i na svim pripravcima interferona, Copaxon, Aubagio, Tecfidera, mogu se slobodno cijepiti bilo kada. A osobe u drugoj liniji liječenja, ako su na lijeku Tisabri, isto tako mogu se cijepiti bilo kada. Dva lijeka, Gilenija i Siponimod, novi lijek, odnosno Majzen za sekundarnu progresivnu multiplu sklerozu, isto se mogu cijepiti bilo kada. S time da očekujemo nešto manji imunološki odgovor na ova dva lijeka, Gileniju i Majzen. To već znamo, znači, iz prethodnih svih cijepiva kojima su osobe s multiplom sklerozom cijepljeni,
tako da očekujemo to isto i za COVID cijepljenja, ali te osobe se mogu cijepiti bilo kada. Znači, ne treba prekidati terapiju i mogu se cijepiti. Ova još tri lijeka koja ostaju za liječenje, znači Okrevus ili Okrelizumab, Mavenclad i Lemtrada, kod njih je znači potrebna svakako konzultacija sa svojim neurologom jer je važno kad će se primijeniti dotični lijek. Znači, to su lijekovi koji se daju u ciklusima, ne lijekovi koji se daju kontinuirano kao bi prethodno spomenuti, nego se daju u određenim ciklusima godišnjima ili svakih nekoliko mjeseci. I ukoliko sad, na primjer, osoba s MS-om zna da će se cijepiti danas, znači treba ukalkulirati da za 3 tjedna ide druga doza cjepiva i onda bi bilo dobro da prođe minimalno 2 tjedna od te druge doze cjepiva i onda da idu ovi lijekovi. Naravno je to teško neka tempirati. Znamo sad da možda cjepiva nema, kada će doći to, ali zato je važno da pokušamo se što više odmaknuti od prve doze. Bilo bi idealno prije primjene one druge doze koja dolazi, bilo to za 6 mjeseci ili godinu dana. Međutim, to bi bilo u idealnim uvjetima. Jasno, znači, važno je svakako za ova 3 lijeka, ako znamo trenutak cijepljenja, znamo kad je druga doza očekivana, dogovor sa svojim neurologom, da li je moguće sad odmah cijepljenje, koliko treba pričekati, kad planiramo iduću dozu lijeka. Koliko sam zapravo shvatio, mi bi se sad trebali javiti obiteljskom liječniku, oni nas kontaktiraju kada cjepivo dođe. I u tom trenutku kada se zna kada se točno planira cijepljenje, konzultiraj se sa svojim neurologom da li je ovaj trenutak dobar trenutak, jasno, kada je bila prethodna doza lijeka, kada je iduća, u kojem se fazi tog ciklusa nalazimo, bilo da se radi 6-mjesečni ciklus kroz primjene lijeka Okrevusa ili Okrelizumaba ili godišnji ciklus za lijekove Mavenclad ili Lemtradu. Mm-hmm. Znači, konzultacija tad radi točnog tajminga cijepljenja. Kad govorimo o kortikosteroidima, siguran sam da se može poklopiti i cijepivo i primanje kortikosteroida ili eventualno da osoba bude pozitivna u inkubaciji prije, jel? Naravno. Samih kortikosteroida, možete nam to sve malo... Sve su to opcije, kao što ste rekli. Postoje već nekoliko radova gdje su se kortikosteroidi baš dali, a osoba je bila u fazi inkubacije ili neprepoznati simptomi COVID-a su bili neki drugi ne baš tipični. Nije bilo za sad nekih loših ishoda, međutim, teoretski moramo uzeti u obzir da kortikosteroidi kratkotrajno snižavaju naš imunološki sustav, jer upravo ih zato i dajemo i upravo mogu zbog toga trenutno oslabiti obranu našeg organizma. Tako da teoretski rizik visoke doze pulsne kortikosteroidne terapije postoji za COVID infekciju. Međutim, s druge strane, niske doze kortikosteroida, deksametazon je jedna od terapija COVID-a i deksametazon se daje kao standardna terapija, pogotovo težih oblika COVID infekcija. Za sada publicirani radovi, neki jesu, neki nisu pokazali da postoji veća sklonost za težu COVID infekciju. Znači, svakako bi trebalo, uvijek pitamo kad osoba dolazi na pulsnu kortikosteroidnu terapiju, znači obavezno se izmjere vitalni znakovi tlak i temperatura i obavezno pitamo da li postoji bilo kakvi simptomi infekcije, jer ne samo za COVID kortikosteride ne bi trebalo primiti kada postoji bilo koja infekcija, bilo to od obične urinarne infekcije, respiratorne infekcije, pa tako i COVID-a, znači ne primiti visoku dozu kortikosterida u akutnoj infekciji. U akutnoj, jasno, da. Pa kad ste već spomenuli radove i to, hoće li se na nekoj svjetskoj razini, a možda i na Hrvatskoj, raditi određeno istraživanje koje će govoriti o utjecaju koronavirusa na oboljele od multiple skleroze? Više će biti radovi u smislu imunomodulacijske terapije i utjecaja na imunološki odgovor i ishoda bolesnika, jer sam COVID će, nažalost, tek njegov utjecaj ćemo vidjeti u godinama koje dolaze. Jasno. Ono što je recimo sad postalo jasno je da COVID dosta izaziva oštećenje stjenke krvne žile i to je ono upravo zbog čega se sad javlja dio bolesnika, na primjer, sa plućnim embolijama, s trombozama, znači primijetilo se da COVID ima veću učestalost u tim kardiovaskularnim i cerebrovaskularnim zbivanjima. Mm-hmm. Hoće li COVID biti nešto kao što je u, recimo, Epstein-Barr virus koji se vezuje kasnije uz pojavu multiple skleroze? Nadam se da neće, da neće potaknuti imunološki odgovor, ali kad gledamo na nekoj samo imunološkoj teorijskoj razini, svaki virus
može nositi nešto što može biti okidač za autoimunu reakciju. Jer znamo da, nažalost, i u COVID-u su se javljali takozvani autoimuni encefalitisi, znači da je naš imunološki sustav prepoznao COVID kao dio svoga organizma i napravio kompletan imunološki odgovor. Znači sličan mehanizam kao što se događa u svim autoimunim bolestima je tako i u multiple sklerozi, ali zbilja se nadam da će to biti neki mali dio ovakva autoimuna reakcija koja može biti kod bilo kojih drugih virusa. Jasno. Nadamo se da će biti iznimka, ne pravilo u svakom slučaju. Zanima me, kad smo već na posljedicama, što možemo reći o dugom COVID-u i oboljelima od multiple? Ja vjerujem da ih ima i ostalih koji žele čuti o dugom COVID-u. Naravno, mislim, evo, ovo što znači, mi komplikacije COVID-a tek sad brojimo, jer u biti je sad toliko već, traje godinu dana nama pandemija. Nama se čini dugo, ali to je jako kratko. To je, tako, za neka dugoročna praćenja je kratko, ali ipak kroz godinu dana možemo dobiti taj uvid i ovo što ponavljam smo dobili recimo za te kardiovaskularne komplikacije, već znamo da je to moguće. Ono što nam se dosta žale osobe oboljele od multiple skleroze je umor, jer sam COVID izaziva taj umor, a znamo da je jedan od najčešćih i najonesposobljavajućih simptoma multiple skleroze upravo umor. I sad se jednostavno jedno na drugo se nadogradilo. Da. Znači, dosta se žale osobe koje su oboljele da imaju, znači, jedan prolongirani umor, ali ono, točno mogu reći razliku između onog umora koji je postao prije u sklopu multiple skleroze i sad ovaj jedan još drugačiji umor. Da. Recite mi saznanja oko novih sojeva. I postoje li saznanja da su oni opasni eventualno baš za eventualno kritične skupine poput oboljelih od multiple? Ono što znamo za sada od pojave, znači, brazilski, južnoafrički, britanski soj je samo njihovo brže širenje. Kolika je njihova virulentnost, znači koliko će oni napraviti štetu organizmu, hoće li odgovoriti na ovo cjepivo koje je sada dostupno, to ćemo tek vidjeti, nažalost, kad na većem broju bolesnika. Ono što za sada, recimo prema nekim literaturnim podacima, znamo da britanski soj je, znači, da na njega djeluju, odnosno cjepivo uključuje i djelovanje na britanski soj, ali ipak ono što iz ovih centara gdje se proizvode cjepivo je ipak zbilja jako dobre vijesti da se već vrlo sitnim modifikacijama u cjepivu može napraviti cjepivo koje će pokriti i te nove sojeve koje dolaze. Da, isto kao što se i cjepivo za gripu svake godine se mijenja, ovisno o tome koji su sojevi cirkulirali, možda će tako u budućnosti biti i cjepivo za COVID, te će se prilagoditi sa 3-4 soja koja najviše očekujemo da će biti, ukoliko će to biti sezonski virus koji će nam slično kao i gripa, nažalost, dolaziti dugi niz godina. Pa što možemo zapravo preporučiti onda osobama koje su preboljele COVID? Da li da se cijepe, da li da... Smatra se da imunološki odgovor traje negdje od 3 do 6 mjeseci. Znači, kad se sada, recimo kad smo krenuli u postupak cijepljenja, ono što su naši mikrobiolozi pitali da li je prošlo mjesec i više dana od infekcije. Ako je prošlo mjesec i više dana, te osobe su se cijepile. Ali, znači, teoretski podaci nam pokazuju od 3 do 6 mjeseci da sigurno imamo, da smo zaštićeni. A nakon toga nadam se da će biti još to i duži period. Yes. Znači, od neke COVID infekcije, recimo 2 do 3 mjeseca, da osoba može biti mirna, da je ipak zaštićena imunološkim odgovorom, a već tada kad se pojavi cjepivo, odnosno kad dođe na listu i kad bude moguće se cijepiti, može se slobodno cijepiti. I sad jedno zanimljivo pitanje koje smo sigurno svi sa multiplom pročitali u medijima, a to je da se planira napraviti cjepivo protiv multiple skleroze na tehnologiji baziranoj koja se koristila za pravljenje cjepiva za COVID-19. Pa sad evo čisto komentar za kraj da vidimo možemo se čemu nadati u budućnosti i postoje li neke smjernice. Što je Pfizer objavio je bilo za sada samo na eksperimentalnim miševima. Mm-hmm. Znači, dok to dođe još do upotrebe, do testiranja, to je nažalost proces. Duži niz godina. Ono što moramo imati na umu kad je bio razvoj cjepiva za COVID, da je u tom trenutku svijet stao. Znači, godinu dana kompletna medicina i farmaceutska industrija
tako reći, bavila samo COVID-om. COVID-om je zaraženo u ovom trenutku, mislim, taj broj je u milijunima, u desecima milijuna ljudi koji su zaraženi i, nažalost, i milijuni umrlih. Tako da je zbog toga, baš zbog same virulencije virusa i zbog broja oboljelih i zbog jednostavno potrebe da svijet ponovno krene funkcionirati, da se sve sile bile funkcionirane, mm-hmm. odnosno fokusirane da, na proizvodnju cjepiva za COVID. Ova platforma je naravno omogućila u vrlo kratko vrijeme da se zbilja stvori sjajna i učinkovita cjepiva za COVID i one će vjerojatno biti baza za razvoj cjepiva i za druge bolesti. Uh-huh. Ovo za sada, znači što je publicirano, što su njihovi podaci, su rezultati ponavljeni opet na eksperimentalnim životinjama koji su zbilja jako dobri i ohrabrujući. Nadamo se naravno da će oni nastaviti sa razvojem, ali moram reći da je to sad proces koji traje. Znači, uh-huh. A kad kažemo da cjepivo, onda bi to mogli usporediti sa time da ljudi u budućnosti ne bi dobivali multiplu, oni koji su... Da, ali u ovome isto što je bilo su i već u razvijenoj multiple sklerozije pomogao simptomima kod tog modela koji mm-hmm. imamo u životinja koji odgovara modelu ljudima. Naravno da to tek trebamo vidjeti kad bude, kako bi rekla, stvarna primjena u osoba oboljelih od multiple skleroze. Hoće li pomoći onima koji već imaju multiplu sklerozu, ublažavanju njihovih simptoma ili samo ovo, kako ste i vi rekli, cijepljenje zdravih ljudi koji još nemaju simptome. A onda se opet postavlja pitanje koliki bi se broj ljudi cijepio tim cjepivom. Ko bi sad primio cjepivo? Evo, mislim, živimo u vremenu kad isto i sada ljudi... Sada su polemike. I sada oko potencijalno smrtonosne bolesti. Jasno. Veliki dio ljudi ipak je izrazio ne želi se cijepiti, ali tada bi trebalo cijepiti puno veći broj ljudi da se spriječi nastavak jedna osoba oboli od multiple skleroze. Premda smo zapravo danas konstatirali da su sve vrste cjepiva što se tiče pogotovo za koronavirus, jel? U ovom trenutku. Osobe oboljele od multiple skleroze, ova tri koje su registrirane u Hrvatskoj, s kojima je cijepljeno već u svijetu veliki broj, znači mm-hmm. pogotovo u Ujedinjenom Kraljevstvu je cijepljeno, znači sa AstraZenecinim cjepivom su oni cijepili. Za sada nemamo nikakvih negativnih sigurnosnih informacija glede multiple skleroze da bi moglo potaknuti nastanak relapsa ili progresiju bolesti ili izazvati bilo koji drugi negativni učinak u osoba oboljelih od MS-a. Pa sad, evo, na tragu ovih svih pozitivnih vijesti koje smo zapravo čuli u ovom intervju, hvala vam na svemu što ste podijelili sa nama. U jednim dijelom se ne trebamo bojati zapravo utjecaja COVID-a na oboljele sa MS-om. Oni su vrlo vjerojatno isto i kakvi su vrlo slični kao što i kod drugih ljudi. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Gledajte nas opet na MSTV-u i ugodan vam dan želim. Doviđenja.